Barbie, hula hop, rošule, autići, vojnici, stripovi, monopoli, videoigrice. Sve to i još više dočekat će vas na izložbi Djetinjstvo iza željezne zavjese, otvoreno je u Pomorskom i povijesnom muzeju Hrvatskog primorja. Radi se o Djetinjstvu iza željezne zavjese pod navodnicima, znači odrastanje djece u Jugoslaviji od recimo 50-ih do 90-ih godina, i propitkivanje zapravo koliko su ta djeca bila pod utjecajem Amerike, konzumerizma i uopće zapadnog svijeta. Izložba je doista, ima tu nostalgičnu notu za sve nas koji smo odrasli u to doba, malo se prisjetiti tog razdoblja koje nama, bez obzira kako je objektivno bilo, uvijek nekako romantično, ali i da djeca vide, dakle, kako smo mi, djeca pod navodnicima, sad su to već i neki odrasli ljudi, da vide kako je to nekada bilo. Da, mislim da ima puno odmaka u odnosu na odrastanje današnje djece, ali i kad usporedimo tih, recimo, neke 3-4 generacije koje su odrasle u Jugoslaviji, puno je tu razlika od onih od 50-ih, 60-ih, 70-ih, 80-ih. Nekakav presjek smo pokušali dati kroz ovu izložbu. Izložba je nastala u suradnji s Muzejom djetinjstva Pick & Poke. Eksponati nisu svi, dakle, koji su postojali, da tako kažem, u tom razdoblju, nego smo se zapravo usredotočili na one koji su došli sa te druge strane željezne zavjese, odnosno sa zapada, pa eto, na taj način treba i promatrati tu izložbu, tako da nisu i svi eksponati iz Muzeja djetinjstva. A odmah na samom ulazu u prostor izložbe dočekat će vas klasična slika djetinjstva u obliku plišanih medvjedića i lutkica. Imamo jedan kutak koji se odnosi na rođendane, kako se nekad slavilo rođendane. Onda, naravno, bili smo pioniri, htjeli ili ne htjeli, i na taj način. S jedne strane smo bili pioniri, s druge strane voljeli gledati te kaubojske filmove. Dječaci su se čak i igrali s onim kaubojima ili sa onim vojnicima. Onda je jedna rekonstrukcija svijeta stripova i uopće tih magazina, publikacija za djecu i omladinu. Jedan dio smo posvetili crtićima, odnosno crtanim filmovima, koji su značajno, taj dio je značajno obilježen sa Baltazarom, koji je baš ono bio jedan crtić koji je obilježio naše djetinjstvo. I veliki dio zapravo zauzimaju te igračke koje su se proizvodile u Jugoslaviji, odnosno u tvornici Biserka, koja je funkcionirala u Zagrebu i radila replike likova, Disneyevih likova, ali i nekih drugih likova. I onda su tu i igračke koje su baš obilježile naše djetinjstvo, a do kojih nismo baš tako lako dolazili, kao što je Barbie ili ne znam, nekakav ono autić na daljinsko upravljanje i tako. Izložba ostaje otvorena do sredine svibnja iduće godine, a mi vas pozivamo da je posjetite i zakoračite u svijet jednog davnog, ali ne i zaboravljenog djetinjstva.